bio izvor informacija? Ne, ajmo ovako. Danas je Ivan Turudić rekao, da budem najjednostavniji, evo, mislim, nezamislivo mi je da nije svakome jasno o čemu se tu radi. Dakle, Ivan Turudić kao glavni državni odvjetnik kaže, institucija koja sam ja od svibnja na čelu je već 2-3 godine radila na jednom predmetu. I došla je do faze kad je već ta institucija imala rješenje o provođenju istrage i rješenje o određivanju istražnog zatvora. I već je bio pripremljen zahtjev za skidanje saborskog imuniteta. E pa sad, očito je glavni državni odvjetnik za taj zahtjev za skidanje saborskog imuniteta znao. To on danas potvrdio na saslušanju. Ponovio nekoliko puta, imate snimljeno na svojim kamerama. Vrlo jednostavno pitanje. Možete vi sada otići pitati saborske službe. Je li taj zahtjev za skidanje saborskog imuniteta ikad urudžbiran? Je ili nije? Ako nije, onda ga je nešto presrelo na putu. Taman, kada je i Šarić shvatio, jel, dojavilo mu s nebesa, produhovljenje, po Duhu Svetom je saznao što će mu se dogoditi, pa je sam podnio ostavku. Jel, jedan novinar je čak rekao da ga je neko pozvao u Sabor da to potpiše. Kako se HDZ-u ne bi nanijela politička šteta. I s obzirom da HDZ to problematizira, da je način na koji oporba govori o ovom predmetu, pokušaj da se govori o korupcijskim aferama HDZ-a i da se HDZ-u šteti, što radi Ivan Turudić? Taj isti HDZ štiti. Umjesto da štiti javni interes i da bude perjanica kaznenog progona. Dakle, da skratim, poanta je koliko god HDZ sabotirao današnju sjednicu, koliko god Ivan Turudić pobjegao s te sjednice, činjenica je da je on sam danas dao dovoljno informacija, autentičnih informacija koje se mogu provjeriti, iz kojih proizlazi da je itekako Šariću bilo dojavljeno, a nije mu mogao dojaviti netko niže rangiran, jer se to ne bi usudio. Vaše mišljenje, treba li se porez na nekretnine naši ponovno pred Ustavnim sudom i hoće li, ako se to dogodi, on izdržati test? Koliko znam, 6 zakona koje obuhvaćaju novu poreznu reformu se još nije niti pojavilo u saborskim raspravama, niti u prvom, niti u drugom čitanju. Prema tome još je dugi put do konačne verzije. Teško je sada reći što je ustavno, što nije. Međutim, očito je da onaj prvi cilj koji se tim paketom poreznih promjena htio postići, a to je priuštivo stanovanje, sa ovim poreznim izmjenama nema nikakve veze.